Kip Gospe od puta na odmorištu Krka uz autocestu kod Šibenika svečano je danas predan Šibenskoj biskupiji. Najveći kip Majke Božje u Hrvatskoj, visok 3,5 metra i težak 8 tona, prije 2 godine na tom je mjestu postavila humanitarna udruga Cro Unum. Njezin predsjednik Dragan Primorac uoči blagdana Velike Gospe predao je darovnicu šibenskom biskupu Anti Ivasu. Gospa od puta djelo je akademskih kipara Krune Bošnjaka i Vene Jerkovića, a financiran je donacijama članova i prijatelja udruge Cro Unum. Pokazalo se da ona ovdje nije obični kip, nego da je to jedna živa poruka koja priča o povijesti našeg hrvatskog naroda, koji je imao teške putove, često puta razorene, često puta pune prepreka, ali je uvijek imao snage prijeći te zapreke na putu i putovati, hvala Bogu, evo do svoje slobode, a mi vjerujemo i do časnog završetka o kojemu Gospa sutra govori na veliki svoj blagdan, a to je nebo, to je domovina naša na nebesima.